U 86. godini u svome domu u Rockefellerovoj ulici 27 u Zagrebu ovaj tjedan umrla jedna od najznačajnijih javnih i političkih osoba u novovjekovnoj hrvatskoj povijesti, Savka Dabčević-Kučar. Kao najmoćnija osoba hrvatskog rukovodstva, 69. godine zajedno s Mikom Tripalom pokušala je uspostaviti novi odnos između Hrvatske i službenog Beograda. Savka Dabčević-Kučar tako postaje jedna od personifikacija hrvatskog proljeća. Legalnim putem, preko partijskih struktura, Savka je pokušavala izgurati redefiniranje Jugoslavenske federacije, no Beograd je reagirao smjenom, njezinim izbacivanjem iz partije i slanjem u prijevremenu mirovinu. Iznimna političarka i osoba zasigurno će ostati zapamćena kao jedna od najvažnijih hrvatskih političarki 20. stoljeća. U gradu Ziketanu na sjeverozapadu kineske provincije Xinjiang pojavila se plućna kuga, koja među liječnicima slovi kao jedan od najopasnijih oblika kuge jer se širi zrakom. Više od 10.000 osoba nalazi se u karanteni, a grad je opkolila vojska. Plućna kuga je virusni oblik bolesti koji napada pluća, širi se s čovjeka na čovjeka ili sa životinje na ljude, a terapiju zaražene osobe trebaju primiti u prvih 24 sata nakon pojave simptoma. Bill Clinton uspio je u svojoj misiji. Iz Sjeverne Koreje bivši američki predsjednik vratio se u pratnji novinarki koje su zbog ilegalnog ulaska u zemlju bile osuđene na služenje 12 godina teškog zatvora u komunističkom sjevernom dijelu Koreje. Tamošnji vođa pristao na razgovor s američkim izaslanikom, no kako je bivši predsjednik pridobio Sunga, nije htio odati. U japanskom lučkom gradu Hirošimi na jugu zemlje 6. se kolovoza obilježila obljetnica najveće tragedije koju je taj grad u svojoj povijesti doživio. Toga dana, prije točno 64 godine, američki bombarder Elona Gay u točno 8 sati i 15 minuta bacio atomsku bombu na japansku metropolu. Prvi ratni atomski napad u povijesti odmah je usmrtio oko 200.000 ljudi, a preživjeli su cijeloga života sa sobom nosili proživljene grozote i genetske deformacije koje će se još generacijama pojavljivati kod novih naraštaja. U Hirošimi danas živi oko 1.100.000 osoba.